ovdje se sad nalazimo točno između ovih četiri ophodna broda koja izgledaju identično kao Omiš, prvi kojeg ste izgradili i jedini kojeg ste uspješno isporučili. Tako je, prototip Omiš isporučen u 2018. prošao sve te taktičke, kako se kaže, vježbe, testove. Vježbe, testove, testiranja brojna, gotovo godinu danas je trebala testiranja. Nama nakon dugo vremena vojni broj, mornarici također, nakon 25, mislim sam ih pitao da imaju novogradnju. Bilo je to potrebno za prototip, mislim to je prototip, jeli? Nekad gradnje njihove traju i znatno duže. Mislim da sam u Finjskoj mornarici nigdje vidio da prototip, gradnja prototipa trajala i 3 godine. Odnosno da traje još uvijek, duže od 3 godine. Znači sad ovaj jedan bio 86% izgrađenosti, ovi drugi su isto tako u visokom postotku. Možemo li reći evo koliko je to sada za ova dodatna tri koja vidimo? Tu su dva, desno je ovdje još jedan. Da, ovaj desno, na ovom 542, ona je u 73% gotovosti. Dobro. Tu je i temeljna boja nabačena na ova dva. Dobro, ova dva su... Ova dva su iznad 50%, ja mislim da ovaj, nemojte me upati za riječ, 60%, ovaj da je tamo... Oko 50, tako nešto, da. Dobro, uglavnom, da. Svi bi ti brodovi mogli biti gotovi kroz nekih godinu, dvije dana da se sad riješi taj problem. Tako je, to je bi, takav bio plan, kako su bili rokovi. Kakva je... Svakako ispoštovali, to se vidi po to se može vidjeti po stanju ovoga, to rajku. Gradnja broda išla je s oglašnom dinamikom, materijala se kupona bavljao, oprema ugrađivala, sve išlo svojim tokom. Međutim, jedino što nije išlo, to je išlo financiranje naručitelja. Znači, ono je još uvijek iz 2014. Dakle, probajte danas kupiti gorivo iz 2014. Po cijenama iz 2014. pa se više ćemo reći na punktu. Dakle, dok se ne iskorigira ta cijena, nastavak je neodrživ.